ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda. Pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy televizije. Gost ovoga jutra, ministar za građevinarstvo i infrastrukture, gospodin Goran Vesić. Ministre, dobro jutro, dobro nam došli. Hvala što ste me pozvali. Mi smo uspeli da vas pozovemo i da vas, da kažem, uslovno rečeno uhvatimo ovde u Beogradu, shodno činjenici da pratite radove svugde po Srbiji. Juče smo ispratili upravo da je predsednik Srbije i sa vama u delegaciji, sa ministrima, da ste bili u poseti opštini Priboj i evo naslovne strane danas su onako impozantne, kažu svetsko čudo. Svetsko čudo, gondola od Zlatibora do Pribojske banje, evo pokazat ćemo i našim gledalcima, zaista spektakularno će to izgledati. Ono što smo zaista razmišljali u trenutku dok ste objašnjavali, dok je predsednik objašnjavao šta je to što je planirano, samo smo pomislili kolika je to mogućnost za napredak tog dela Srbije, šta to znači da Priboj bude spojen sa ski centrom, šta to znači za meštane, šta to znači za prosto celu i turističku infrastrukturu i svaku moguću, je li to sad sve realno ili znate kako ono kažu, evo to smo smislili na papiru pa ćemo vidjeti kada će biti? Pa kako nije realno, kao što ste sami mogli da vidite, ta gondola će biti dužina oko 15 kilometara, što znači da će spojiti Tornik ski centar sa Pribojskom banjom i to znači život za Pribojsku banju, znači povezivanje svih tih mesta i Priboja i Prijepolja i Nove Varoši sa Zlatiborom i njihovu zajedničku turističku ponudu. I zato je važno i upravo se juče pokazalo šta znači ta politika koju predsednik Vučić zagovara poslednjih, evo već duže od deceniju, a to je saobraćajnog povezivanja Srbije, jer je na ovom primeru se pokazuje koliko svi delovi Srbije postaju interesantni i za turizam i za ulaganja. Mi smo juče bili, ja sam imao tu čast i zadovoljstvo, budemo u delegaciji predsednika, imali smo priliku da vidimo taj novi hotel i spa centar gospodina Gorana Despića, koji je naš povratnik i koji je zaista uložio veliki novac u Priboj, u Pribojsku banju pre svoga. Tako je. Ali s druge strane mogli smo da vidimo i planove kako će se u buduće čitav taj deo naše Srbije razvijati. Prvo, kao što sami znate, mi ćemo da krenemo sa izgradnjom autoputa Požega-Kotroman. To je autoput koji vodi od Požege gore, znači prema pored Užica i prema Republici Srpskoj. Istovremeno krećemo sa izgradnjom autoputa od Požega do Boljara, to znači do granice sa Senogorom, preko Duge Poljane, odnosno Arilje, Ivanjica i tako dalje. I juče je predsednik najavio da ćemo povezati Novu Varoš brzom saobraćajnicom preko Sjenice sa Dugom Poljanom. Ta saobraćajnica je nekih 55 kilometara, što će omogućiti da i Priboj, i Prijepolje, i Nova Varoš budu vezani za autoput prema Beogradu i da ne ostanu u tom razvoju koju budemo radili, razvoju autoputa, da ne ostanu zapostavljeni, da ne ostanu slepo crevo. Vi će jednostavno imati brzu vezu, oni će se preko saobraćajnice koje će voditi Nove Varoše moći da dođu za nekih, eto, možda 15 minuta autoputa koji vodi prema Beogradu, idu prema Crnoj Gori ili već prema Beogradu i na taj način je pokazalo se koliko je, kako mi vidimo razvoj tog dela naše zemlje. Ja sam juče obišao i obilaznicu oko Zlatibora, koju takođe radimo, koja treba da skrene sav teretni saobraćaj i sav putnički saobraćaj koji nema za destinaciju Zlatibor sa samog Zlatibora, što znači manje zagađenja. I ta žičara, odnosno ta gondola koja će se graditi, koja će inače biti, za koju će dozvolu izdati Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Mi pravimo prostorni plan posebne namene za tu gondolu i ona će povezati, kao što sam rekao, znači Čajetinu i istovremeno Priboj i omogućiti da imamo više investicija i u Priboj, i u Prijepolje, i u Novu Varoš i sva ta mesta koja su, kažem, bila veoma dugo zapostavljena za vreme tranzicije. Mnogi zaista ne shvataju. Mi kada smo govorili godinama unazad i sa vama, šta znači izgradnja puteva? To ne znači samo dobar put da kada se vozimo nemamo rupe na putu. To znači nešto mnogo više od toga. To je povezivanje cele Srbije i ne samo da oni mogu lako da dođu u Beograd, nego da mnogi investitori mogu da dođu upravo u ta mesta, da se gradi, da se radi, da se otvaraju nova radna mesta. To je sve jedan domino efekat koji zapravo se dobija ovakvim projektima, a da ne govorimo upravo ova gondola i ova najava povezivanja Priboja sa Tornikom, šta to znači za turizam Srbije? Dakle, to je sve nekako, i sva ministarstva su povezana u tome. Tako je, potpuno ste u pravu. Saobraćajno povezivanje Srbije znači da se Srbija ravnomerno razvija. Od 2013. do danas u Srbije u saobraćaj pušteno ukupno oko 421 km puteva i brzih saobraćajnica, od čega je u punom profilu autoputevi brzih saobraćajnica 360,9 km, ostatak oko 60 km je u poluprofilu i time smo pokazali koliko nam je važno da se svaki deo Srbije razvije i poveže. Saobraćajno povezivanje Srbije znači da imamo, da svi investitori žele da dođu tamo da su dobro saobraćajno povezani. Naravno, osim što su ljudi saobraćajno povezani, imamo i to da investitori žele da investiraju tamo gde postoje brze saobraćajnice ili autopute ili pruge. I s druge strane, ono što je takođe važno, to znači razvoj turizma, to znači da ljudi mogu da žive u jednom mestu, a da rade u drugom mestu, što znači da jednostavno omogućava da ljudi, da se razvije svaki deo Srbije. I zato je važno to saobraćajno povezivanje. Jer sa brzim saobraćajnicama, sa brzim prugama, sa rekonstrukcijom postojećih pruga, sa dobrim putevima, mi suštinski postavljamo temelj za razvoj Srbije. I sve je tu, i sve je mnogo puta ranije, kada to možda nismo razumeli, da mnogi strani investitori koji bi doneli ozbiljan prosperitet, ekonomski napredak naše zemlje, prosto nismo im bila lokacije jer nismo mogli da dođu. I strani i domaći. I domaći, ako posebno govorimo na mapi sajnika. Recimo juče, recimo gospodin Despić rekao da ukoliko se napravi, koji inače već uložio u hotel u Priboju, pa zatim sada u Pribojskoj banji u veliki spa centar, koji će raditi još jedan veliki hotel u Pribojskoj banji. Ja juče rekao pred predsednikom, ako se izgradi gondola, ja ću uložiti u hotel i u Prijepolju. Znači, jednostavno, to je, znači, to samo, zato što će imati više turista. Ima smisla. Pa mnogi neće morati budu na Zlatiboru, dakle, širi se prostor. Tako je, u tom smislu, kažem, to se odnosi na bilo kog investitora. I na stranog i na domaćeg. Svima su potrebne dobre veze. Recimo, mi smo juče došli sa putem koji je 25 km od Kokinog Broda vodi prema Priboju. To je put koji je potpuno renoviran poslednje 3 godine. Evo, sad se radi poslednjih 2,4 km i bit će završen do oktobra. I kada je, upravo sam slušao gospodina Despića koji je govorio o tome kako je izgledao taj put kada je on došao i odlučio da investira, tada je predsednik obećao da će taj put biti završen, inače put koji vodi do Priboja i koji zaista je potpuno bio devastiran. Tako da izgradnja saobraćajnica znači više investicija, više investicija znači više radnih mesta, znači bolje plate i bolje, naravno, ostaje mogućnost da ljudi žive tu gde sada se nalaze i da jednostavno tu mogu da žive normalno od svog rada. I zato je izgradnja Srbije, odnosno razvoj Srbije kroz saobraćajnu infrastrukturu bila jedna od najvažnijih odluka koju je donao predsednik Vučić kada je postao prvi potpredsednik vlade, jer je on prvi naš politički lider koji je razumeo značaj infrastrukture za razvoj jedne zemlje. To znači i našu bolju povezanost sa susednim zemljama, to znači onda i više trgovine i bolje život za sve ljude. A ono što je isto tako važno, čini nam se da smo tek u periodu korona pandemije osetili potrebu da budemo izmešteni iz centra, da imamo neko svoje imanje, neku svoju vikendicu. Ali to je nekako bilo tehnički neminovno, jer obično ljudi imaju preko leta možda nedelju, 2 da se tamo posete. Danas ti ljudi mogu da žive upravo u tim mestima, a da rade u centru i Novog Sada, i Beograda, i Valjeva, i Kruševca, i Kragujevca, i bilo kojih drugih gradova, a da ne žive u samom tom centru, jer u tom slučaju doći do posla je podjednako kao otići od Zemuna do Karaburme. Evo recimo, pogledajte primjer. Kad se završi Fruškovski koridor 2026. godine koji treba da poveže Novi Sad sa Irigom, Rumom, Šabcom. Vi ćete Loznicom. I od Novog Sada će se recimo do Iriga stizati za 10-ak minuta. Do Rume za 20, između 20 i 25 minuta. Do Šapca za 40-ak minuta, čak i manje. Do Loznice za manje od sat vremena, 50-ak minuta. Znači, neko iz Novog Sada, znači, to je potpuno menja način života. Znači, vi možete teoretski da živite u Rumi i da radite u Novom Sadu. I da ne pričamo o napuštenim selima, da ne pričamo o napuštenim imanjima. Što sada je moguće, ali uz mnogo više poteškoće. Tako da, zato je saobraćajna povezanost važna i zato je važno da se svi delovi Srbije povežu. Pomenuli ste Ruma, Šabac, kada je planiran? Kraj oktobra da bude završen taj prvih tih 21 km od Rume do Šapca, posle se nastavlja do kraja sledećeg godine brza saobraćajnica od Šapca do Loznice. Loznice, radit ćemo i odvojak za Slepčević, Badovince, to je još jedan odvojak za Republiku Srpsku. To znači ćemo imati na toj brzoj saobraćajnici dve veze sa Republikom Srpskom kroz preko Badovinaca i preko preodgraničnog prelaza Šepak kod Zvornika. Tako da ćemo na taj način imati, biti zaista dobro saobraćajno povezani kad je pitanje Republika Srpska. Kao tome dodamo da treba da bude završen Sremska Rača-Kuzmin, što znači to je prvi deo autoputa Beograd-Sarajevo, posle tamo on završava do Brčkog, sad već to Republika Srpska radi, pa posle treba da rade, izvijem se, do Bijeljine, pa posle treba da rade do Doboja, u Brčkoj, onda Vukosavlje i tu da se vezuju na onaj deo koji pripada federaciji. To znači da ćemo imati i autoput Beograd-Sarajevo i kad dodamo i ovaj koji sam već pomenuo, Požega-Kotrovan, koji stvari veza prema Višegradu, pa gore preko Romanije do Sarajeva. To znači da će Srbija i Republika Srpska, odnosno Bosna i Hercegovina, biti povezani sa dva autoputa i dve brze saobraćajnice, što nikada se u istoriji nije bilo. Na sve strane se spajamo, kako drumskim, tako i železničkim putevima i do Budimpešti, sve ono što je planirano, što je rađeno. Evo, imamo slike, pa me to podsjetilo. Put Mira, Niš-Merdare je otvoren. Ne mogu da vas ne pitam na razne komentare koji su bili vezano za to. Imate li šta da dodate? Nemam šta da dodam, osim da je to zaista, kako da kažem, pokazuje do koje mere pojedini, nažalost, opozicioni političari ne žele da se u Srbiji bilo šta pozitivno promeni. Dobro, ni kažu da Srbija treba da stane. Jer kada se grade autoputevi, kada se grade saobraćajnice, njih grade i predsednik Vučić, ali ih ne gradi za ovu vladu i ne gradi ih samo za ovaj trenutak. Pa ne može baš da ih odnese kući posluđe. Neće, one će, te saobraćajnice će ostati decenijama u budućnosti i svi će koristiti. Gradi ih za sve građanke i građane. I inače, kad pričamo o poluprofilu ili punom profilu, 2018. godine je doneta odluka da se taj put radi u poluprofilu. Mi smo tu odluku međuvremeno promenili, tako da se druga, treća i četvrta deonica tog prvog sektora će se raditi u punom profilu i posle i prema Prokuplju, Šumliji i dole do Merdara, zato što je to potpuno normalno. Tada se 2018. smatralo da treba da se radi u poluprofilu, ali i poluprofil je bolji nego bilo kakav put. A da ne pričamo o tome... Ili da ga nema. Da ne pričamo o tome da su isti ti koji su nas napadali otvarali delove obilaznica oko Beograda u poluprofilu. Tadašnji predsednik tada je išao na ta otvaranja i tada im to nije smetalo. Recimo, između 2007. i 2012. godine, evo sad kad pričamo o tome, izgrađeno je u punom profilu 6,1 km autoputa. 6 km, a u poluprofilu 190 km. Znači, oni su u poluprofilu radili 190 km, i to da im to nije smetalo. Mi smo, kao što sam rekao, 2013. godine danas izgradili 360,9, znači skoro 361 km autoputa i brzih saobraćajnica u punom profilu i oko 60 km u poluprofilu, među kojih je ovih 5,5 km. Ali to je bio povod da se... Tako da, očigledno, vi vidite, bez obzira koliko pokušavali da pokažu da im je u stvari stalo do Srbije, meni je apsolutno neverovatno da neko može da bude protiv puta. Da li u punom profilu ili u poluprofilu, gradite onoliko koliko u tom trenutku imate para i kako ste dogovorili s Evropskom unijom. A posebno je zanimljivo da su na otvaranju, kao što sami znate, bili predstavnici Evropske unije, koja to zajedno radi s nama, da Evropsku uniju nisu smeli da napadnu. Pošto ako je Evropska unija, ako je nešto pogrešila vlast u Srbiji, onda je pogrešila Evropska unija. A nismo ništa pogrešili. Samo smo izgradili, gradimo još jedan novi autoput za koji su inače pre toga pričali kako je nepotreban, kako je to autoput koji nam nije apsolutno potreban, kako ne treba da se povezujemo sa lukom Drač i tako dalje i tako dalje. Pa onda kada se deo puta izgradi, onda im smeta što se gradi tako, a ne drugačije. Ali to je tako stalno. Vi za sve velike projekte imate, nažalost, istu matricu napada. Isto je bilo kad je bio spomenik Stefanu Nemanji, iste nevladine organizacije, isti ljudi, isti mediji, apsolutno na isti način se osporava sve. Tako vam je kad je putanje u autoputu. Ali ono što je najvažnije, ministre, složit ćete se da svaki naš sugrađanin, prvo građanin Srbije, a onda bilo koji turista ili onaj koji je bar u tranzitu kroz Srbiju, kada prolazi, shvata vrednost i važnost svega ovoga i da ne može niko da ne bude ponosan. Prvo kada je bio otvoren autoput Miloš Veliki, to je zaista bio na ponos mnogih, kažemo, ali ovo je stvarno završeno, ovo se stvarno dogodilo i oni koji to koriste, koji te puteve koriste, najbolje znaju koliko su oni važni. Kada vidimo ovakove mape iscrtane, tek tada vidimo kako i na koji način nismo bili povezani misleći da jesmo i kako nam je Srbija bila daleka. Danas je to ona slika koja se menja, da budemo prvo jedni drugima bliži, a onda da budemo bliži sa svetom. Do kraja sledeće godine biće završena brza pruga do Novog Sada, što znači da će 2025. godine iz Beograda do Subotice putovaće se vozom sat i 12 minuta. Samo mi recite da li je to danas moguće. To znači da možete da sednete u Suboticu. Dobro, svako nam je pokazao svašta šta je moguće, tako da moram priznati da probijemo granice. Ministre, hvala vam najlepše.